Igri slučaja i entuzijazmu zahvaljujući, na osmoj postaji prve poučne staze u Hrvatskoj, nedaleko od Samobora, osim zavirivanja u život prirode i sela, od prirođeni će posjetitelj moći proviriti i u Grgosovu špilju, rijetkost u izdvojenom kršu sjeverozapadne Hrvatske. U špilji nevelikih dimenzija velika ljepota skrita je. No, igri slučaja i entuzijazmu zahvaljujući, vrijedi ponoviti. Jer umjesto da razori, mina namijenjena gradnji vapnenačke peći Josipa Grgosa iz sela Utruševca otkrila je ulaz u podzemnu šupljinu, prepunu raskoši sigastih tvorevina. Bilo je to 28. prosinca 1973. godine. U po glasa i skromno nazvana Samoborskom postojnom, ni manje ni više, u dva je dana u se primila 1500 najezdujućih znatiželjnika. Njima pak nije bilo teško odmah zauzeti zaštitničko stajalište prema otkritoj ljepoti, te joj stati davati više zraka, otkidajući joj sigaste ukrase, tegleći ih potom kućama i diveći se takvim čaporcima pod sobnom rasvjetom. Srećom, gospodin Grgos ubrzo spušta na ulaz željezna vrata, špilju elektrificira, a mjerodavna je služba i zakonski zaštićuje. Ako su vas privukli nanizani kadrovi ili se nalazite u blizini i željeli biste vlastitim očima uživati u radovima voda, cjednica i prokapnica, pođite starom cestom iz Samobora prema Bregani, do sela Velika Jazbina i pokucajte na vrata kuće preko puta špilje. Josip Grgos rado će vam pružiti ključ. Knjiga dojmova čeka i na vašu riječ. Na 10 km od središta glavnog nam grada, s južnog obronka pećinskog rebra Medvednice, dahom svojim hladnim, stenjevečke krovove prekriva špilja Veternica. Pravi je to veter, kajkavci bi rekli. Nedavno je Veternica izgubila primat najduže špilje u Hrvatskoj. Željna je osvete, pa više od 7 km njezinog mračnog labirinta zovu na oprez. Zanesu li tajne zavojitih kanala neoprezna namjernika i izgubili bijelu nit klupka što ga vuče od ulaza, crnu će vunu presti njegova majka. Iznad njega pak, pod kapom nebeskom, smjenjivat će se godišnja doba. Stoga je veterničine tajne najbolje poći otkrivati po znanim stazama i putima. A niz 380 uređenih izletničkih metara s ulazom na 320. nadmorskom metru saznaćete priču o kultu špiljskoga medvjeda. Kroz priču začetu još u paleolitiku vodit će vas iskusna ruka veterničkih vodiča i čuvara Zagrebačke gore, nacionalnog parka još uvijek ne do kraja otkrivenog.
A priča je to o čovjeku i žrtvi u transcendentnom činu. Obredno prinošenje žrtve osnovni je dio svakoga predhistorijskog kulta i religije. Čin darivanja znak je obveznosti i zahvalnosti, potkrepljenje molbe onoga koji vjeruje. Potapljanje žrtve u vodu jedno je od vrsta žrtvovanja. Je li ova kamenica doživjela nešto slično? Šuti li o tajni poput one iz Majndorfskih močvara, u kojima su pronađeni ostaci mladih ženki sobova kamenjem ispunjenih prsnih koševa, a lubanja silom otvorenih? Ovi sleđeni sigasti ukrasi svjedočili su sličnome činu. Zavojitim i uskim kanalima, niz kameni slap, zračne su struje nosile krikove žrtvovanih životinja. Osim vodenog i njihov je nevidljiv trag u ovom svodu, ovome vrtložnom loncu. No, materijalni su dokazi dalje, dublje. Dokazi koje je u predahu između svjetskih ratova tražio i legendarni Fabrici, vatrogasac i prvi čovjek koji se popeo na Zagrebačku katedralu. Tražio i našao ih. Osim vidljivih zuba, podno sigastih oblika, otkopana su i ognjišta s lubanjama špiljskih medvjeda. Dimenzije najvećeg takvog dokaza kulta iznose gotovo pola metra. A sjećaju se stijene ove i plavih morskih strujanja. Dokaz postojanja Panonskog mora i ova je utisnuta fosilna umjetnina. Sretne 1913. Tijekom gradnje željezničke pruge od Gračaca prema Kninu otkrivena je Donja Cerovačka špilja. Gornja, dakle ona ponad pruge, bila je ovdašnjem stanovništvu odavno poznata i u nju su bježali od nevremena i ljudi iz toka. Otvori obje špilje nalaze se na sjeveroistočnoj padini brda Crnopca. Tamne te duplje netremice nadgledaju burna stoljeća što jezde Gračačkim poljem. Inženjeru Turkalju pripadaju zasluge za otkrivanje Donje špilje, te za prvotno uređenje nje i njezine sestre. No štura je spomen ploča, šuti o njegovu vremenu. Ko što šuti i malena lokomotiva, posramljena svojim današnjim otužnim ruhom. A nekad je, uz radostan pisak, jurila kroz tunel između dvije špilje. Podno tunela danas su prihvatne kućice. Do iduće skupine turista, vodiči krate vrijeme grijući se u zaklonu od ličkog vjetra, mudrujući s bakom, vjerojatno baš o inženjeru Turkalju. Prema mnogima, najljepše turističke špilje u Hrvatskoj, bogatstvom svojih ukrasa, često privuku i razne ekskursije. No, 700 metara uređenih za posjet turista otkriće i tragove davnašnjeg života u podzemlju. Ljepota zaustavljena trenutka. Ovi kameni svatovi tek su predznak raskoši koja slijedi. Gdje se lako namjernik uvjeri u iskrivljenu moć reklamnih mašinerija, u ovom slučaju hiperborejske. Svojim se očima svatko može uvjeriti da Djed Mraz ne živi u sjevernim krajevima, već
Evo ga ovdje. Svrnuje pogled sa svojega posla i sa zanimanjem nas gleda. I to u vitkom društvu. Ovaj ritam može sve. Slati u vrijeme tajne znakove. Tvoriti. Ostaviti nas bez riječi. Srećom, bila je to tek polovica izložbe. Pođimo u gornju galeriju. Vlakovi prolaze, špilje šute. Sretne, jer nisu ozlijeđene u širenju civilizacijskih stečevina. Inženjeru Turhalju zahvaljujući. I to kako donja, tako i gornja. Od njezinih je 1250 istraženih metara za turistički obilazak uređeno i elektrificirano 850 metara. A pri ulasku u neku tamnu prostoriju, već po navici tražimo svjetlosni prekidač. Ovaj pak starinski cerovački luster zove da iskoristimo njegov sjaj u otkrivanju detalja. Pak svjetlost i razlomljene sjene čine veliku dvoranu još tajanstvenijom. Razni su oblici izrasli u njezinih više od 70 metara dužine i do 20 metara visine, nadahnjujući oblici iza staroga Žila Verna i njegove sljedbenike. Na izložbenom putu u središte zemlje susrećemo razne galerijske primjerke.
Umjesto Vernovog duboko zakopana mora, gornja cerovačka špilja skriva veliko jezero, svoje podzemno oko kojim gleda naše skrušene korake. Umjetnica priroda stotinama je i stotinama tisuća godina stvarala. No, i činovničkoj je ruci trebalo vremena, gotovo 40 godina, da okarakterizira ovu krasotu kao takvu i zaštiti je zakonom. Vjerujemo, ruka je ta malena lovila prirodin ritam. U Šumskom parku Grabovača Perušić počasno mjesto zauzima Samograd. Uzvišenje Grabovača gdje se nalazi špilja ogranak je srednjeg Velebita između Ličke krške zaravni i Perušićkog polja. Osobit je to špiljski park jer na samo kilometar i pol četvornih metara Grabovače, toga speleološkog muzeja na otvorenome, stisnulo se desetak špilja i pećina, od kojih su tri na popisu nacionalnih spomenika prirode. Amiđina, Medina i najveća špilja Samograd. Potonja je jedna od najčešće opisivanih, osvjetljena već 1889. godine, a i prvi je hrvatski speleološki objekt za koji je izrađen geodetski nacrt, 1911. Špilja je duga 223, a duboka 54 metra. Turistička je staza provedena kroz cijelu špilju i sva je na oko 470 stuba. Na diku su joj sigasti saljevi, kupolasti stalagmiti u bijeloj i zelenkastoj boji, te smeđi stalaktiti. Začinju li se ovo nova špiljska jezerca, nove kamenice? Da bi se došlo do kraja, treba se spustiti na 2/3 dužine špilje, a zatim opet popeti 20 metara. I potpuno se prepustiti. Zbog relativno laka pristupa i mnogobrojnih otvora kroz koje diše, špilja je posjećivana tijekom stoljeća. U vrijeme Vojne krajine posjetili su je i časnici, te svojim krasopisnim potpisima otvorili knjigu dojmova.
oduševljenih viđenim raste broj. Jedan od njih je i putopisac Dragutin Hirc, koji početkom prošloga stoljeća zapisuje: "Spiljo krasna, spiljo divna, opraštajući se s tobom, skromnom tišinom tvojom, čistim ti zrakom, veličajnim i milolikim prilikama, kličem iz dubine duše, sjaj mi, sjaj." Doista, sjaj nam, sjaj. Jedno od nezaobilaznih odredišta svebrojnih posjetitelja Nacionalnog parka Paklenica kod Starigrada jest i Manita Peć, odnosno pećina. Od ulaza u park do 540 metara nadmorske visine i otvora Manite Peći, lakom će koraku trebati oko sat vremena. Za taj maleni trud slijedi višestruka nagrada. Dokud pogled puca, pružaju se velebitski pejzaži s markantnim stijenama. Svojim bogatstvom, Paklenica, mala i velika, privlači raznovrsne ljubitelje prirode iz čitave Europe. Kako svjetske prvake u slobodnom penjanju, tako i obične šetače, koji uživaju u poju ptica, bistrom šumu velebitskih voda, pogledu na neku stijenu u galeriji vječnih, kao što je najveća Anića Kuk. Nakon uspona do ulaza u špilju, vrijeme je za spuštanje. Naime, Manita je peć golema dvorana dužine 175 metara, pregrađena sigama u tri manje, do kojih se spušta stubama u dubinu od 35 metara. Dvorane su pune ukrasa, naročito saljeva i stalagmita u nekoliko boja. Turistički će vodiči izrecitirati svoju pjesmicu o godinama, metrima i špiljskim celzijusima. Pritisnuti su sve većom navalom znatiželjnih europejaca u prolazu, pa recitiraju isto na nekoliko jezika. I nije im za zamjeriti. No, jezovitost u sebi nosi ono što vodiči ne pričaju. Legenda o Manitoj peći. Malo bi kojem nazočnom da zgasnu špiljska svjetla uslijed recimo kvara dizelskog agregata, bilo svejedno čuti legendu što se još uvijek priča u selima ispod Velebita, od Selina do Starigrada. A legendu je tu zapisao pjesnik Vladislav Vežić. Pa kaže: "U silnoj pećini prebivao gorostasni jednooki divlji čovjek. Obrve su mu visjele do pupka, a trepavice do koljena. Imao je dvije ruke kao dvije lopate, usta kao otvor od peći i sav je bio pokriven crvenim vlasima kao medvjed. Kad bi zaviknuo, zaorila bi se brda i doline, kukci bi padali, zemlja se rastvarala, zvjerat se od straha tresla i niz velebitske litice skakala. A čudovište je to najradije lovilo i jelo ljudska bića." Takav duhovno siromašan fizički gigant iskonski je simbol moći i sila koje potiču iz zemlje. No, što je legenda bez zapleta? A za ovu su potrebni neki lovci koji su došli iz nepoznata kraja, ušli u pećinu da se ogriju oko plamena, ispeku divo kozu i napiju iz kamenica. Ključan je to dio legende. Jer, navali tada div veliku stijenu na otvor, sve lovce opipa, a jednog usmrti,
raskine ga u komade koje stavi na žeravicu. Kad se nasiti, legne na počinak, a očajni lovci zaoštre goruću kladu i oslijepe ga na spavanju. Div skoči i stane urlati od boli. Odmakne stijenu s otvora, a lovci po savjetu najstarijeg, držeći se ovnujskog runa, izađu iz pećine sa stadom živi i zdravi. Slijepi je div nastavio zapomagati i urlati od boli i jada, sve dok se stijena nije urušila na nj, te ga najzad kamenje posve zatrpalo. Kako kažu, kosti mu i danas leže pod kamenjem negdje na kraju špilje iza ovih kamenica. I tko da se ozbiljan nakon prošlih riječi ne spomene školske lektire? Ili možda da ipak u smijeh udari neiskazan. Ko što to blaženi Bozi čine, a Homer zapisa. Za razliku od dosad posjećenih špilja, tunelsko sklonište u Velikoj Paklenici prvi je umjetno stvoreni podzemni prostor u Hrvatskoj uređen za turiste. A zbog tog su prostora ovakvi prizori prije 50 godina bili nemogući. Ne zbog tadašnjeg stupnja razvitka alpinizma. Dok današnji klajmberi izbuše tek pokoju rupicu za klinove na stijenama i potpuno bezbrišni i djeci dopuštaju da ih slijede u visine, sredinom prošloga stoljeća, unutar stijena pakleničinog bujičnjaka, prisilno su rovarili kažnjenici bivšega sustava. Zbog njihove rabote razbježao se sav životinski svijet, a ljudima, pa i stanovnicima sela iznad Paklenice, bio je zabranjen prolazak. Kad je sklonište završeno, odmah je i zatvoreno, a ulazi zakamuflirani, kako se o njima ne bi ništa znalo. Svi dokumenti koji su mogli svjedočiti o njegovu postojanju bili su uništeni. U nevjerojatnih 549 metara dvorana i hodnika ušlo se uz pomoć eksploziva tek početkom Domovinskog rata. 549 metara labirinta, koje je bezimena radna snaga, od 1950. do 1953. šutke bušila u živoj stijeni. Spomenik strahu od atomskog napada postupno je istraživan. Od 1997. uređen i za posjet turista. Današnja uprava Nacionalnog parka Paklenica želi pak prenamijeniti sklonište. Podzemne dvorane preurediti u trgovine, ugostiteljske objekte i izložbene prostore. Sagraditi i ambulantu. I to je najbolje što se nekadašnjem skloništu za izabrane može dogoditi. No, cijeli će labirint sa svojim lažnim i pravim ulazima, ovakvim zastrašujućim 50-metarskim ventilacijskim vertikalama, dvoranama i hodnicima, uvijek podsjećati na razdoblje straha. I neka je tako, jer prebrzo zaboravljamo, a o iskušenjima sutrašnjice premalo razmišljamo. Zub vremena i ovdje čini svoje, točnije vodeni zubi vremena. I nema toga što je čovjek napravio, a da se neće naći u šaci prirode. Polaganu, ali neumoljivu stisku vremena i elementarnih prstiju. Vodi, zraku, vatri i zemlji. Na utabanu putu do drugčije zbiljnosti. Tijekom grad skloništa došao nadgledati radove. Upravo su ove prostorije, začudo komfornije i prostranije od ostalih, bile njemu namijenjene. Prema nekim izvorima, u skloništu je sa skupinom od 200 odabranih trebao izdržati prve napade bivšega Sovjetskog saveza, a zatim brodom uhvatiti maglu preko Jadrana i doskočiti na čizmu. I vjerojatno u talijansku kuhinju i pokoju čašicu probrana crvena vina voditi narode i narodnosti u partizanskom ratu protiv atomskih projektila.